Za medije koja se održava povodom postupaka izvlaštenja koji se provode u Gornjem Kosinju, a sve radi izgradnje nepotrebnog i ekološki štetnog projekta hidroelektrane Kosinj. Sa tom hidroelektranom potopio bi se Gornji Kosinj, a mještane bi se iselilo zbog toga što je vlada taj projekt proglasila strateškim interesom. Tijelo nadležno za provedbu postupka izvlaštenja je Ministarstvo pravosuđa i uprave i zbog toga smo danas ovdje da čujemo koje to posljedice ima na terenu za ljude i kako na njih utječu cijeli niz postupaka koje moraju voditi ukoliko nisu zadovoljni sa takvim rješenjima. Rođen sam u Kosinju, želim umrijeti u Kosinju. Ovo što nam rade Ministarstvo uprave i pravosuđa nema veze ni sa zakonom, ni sa našim budućim životima. Po drugom stupanjskom rješenju koje su nama dostavili bez adrese, gdje čak se i trebamo javiti da predamo svoje vlasništvo u njihove ruke, stavili su nas van svi ljudski i pravni okvira. Što želim reći s tim? Lome nas preko kolena, usitnjavaju nas pojedinačno da imamo što više postupaka i sudskih i pravnih. Bez prava na žalbu oduzeta su nam sva ljudska i dostojanstva i prava koje imamo. I ne želimo da taj Kosinj na taj način završi pod kubicima nepostojeće vode. Malo na našu povijest. Mi 50 godina živimo u jednoj agoniji. Izgradnje hidroelektrane koja nije do danas počela. Međutim, konačno je doneseno to rješenje o toj izgradnji. Međutim, toliko su ljudi obezvrijeđeni, odnosno njihova imovina, da je to ispod svake mjere čovječnosti. I tjera ljude koji na toj zemlji i od te zemlje žive generacijama, tjera ih sa svoje rodne grude. Ekološki ovaj projekt također neprihvatljiv. Dakle, zbog izuzetno velike štete koje će imati po bioraznolikost, a s obzirom na količinu vegetacije koja će se potopiti i koja će trunuti i količinu betona koja će se ugraditi u to ogromnu hidroelektranu, upitno je i, dakle, s tim povezane emisije CO2, upitno je i kakav je utjecaj ovog projekta na klimatske promjene.